možemo li vas pitati što dalje s vama, a da ne kršimo izborni u političkom smislu, evo, što dalje evo, s vama evo, kao vama? Evo, krenimo ovako, dakle. Pobjedio sam na izborima za predsjednika prije više od 4 godine. Krenuo sa osmijehom i rukom. Dobio sam ono pokušaj ataka, izmaknuo sam se, dakle odmah je to bilo prijetnje i vrijeđanje o nekakvoj tvrdoj kohabitaciji, pri čemu ne znam uopće što je kohabitacija, ne razumije to očito, jer ovo nije francuski ustav. Onda nisam glasao na prvim izborima, da bih zadržao nekakvu neovisnost. Nisam imao nikakvog posla sa svojom bivšom strankom, koji sam bio lider, transformacijski lider godinama, osvojila je milijune glasova pod mojim vodstvom. Svega toga sam se držao sa strane, dakle, distancirano i na lokalnim izborima 2021. godine. Isto nisam izašao, škola je bila u renovaciji, tako da sam dobro stvari prvi opet doći u školu glasati na svoje biračko mjesto. I onda sam na kraju u ovoj poziciji. Dakle, to je uvijek, nažalost, reakcija na divljaštvo i kriminal druge strane. Pa i sad ovo što govorim, izborna šutnja. Ovo je prvi puta u svim svojim izbornim nastojanjima i djelovanjima, ona su duga i puno duža i sadržanija od Plenkovićevih, da ja na izborni dan ovako govorim. Svjedoka ima, možda ste vi osobni svjedok, sve to viđeno i snimljeno. Dakle, uvijek je to bilo kako treba, po nekakvim uzusima, po zakonu, kad imaš posla sa nasilnicima i divljacima koji zlorabe svoju poziciju pečata, jer imaju pečat u datom trenutku, onda se moraš ponašati ovako, onda se igra na kosti, na mišiće, a i to znamo.